se onog trenutka kada naša akademija prestaje biti poticajno, provokativno i kreativno mjesto studiranja, a postaje mjesto diskriminacije i nezadovoljstva. Stojimo ovdje ispred vas i govorimo u ime svih ovdje prisutnih nezadovoljnih studenata i profesora. Svi mi želimo ukidanje odluke o obaveznim COVID potvrdama na Akademiji za umjetnost i kulturu. Prema odluci Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske o obaveznim COVID potvrdama ili negativnim testovima članka 9 iste nisu potrebne za studente ukoliko visoko učilište ne odluči drugačije. Na to ogorčeni smo, jer je naša akademija jedna od prvih koja je samovoljna donijela ovakvu diskriminirajuću odluku koja ruši naša prava, mogućnost studiranja, te potkopava i radi na štetu vlastitih studenata. Uvođenje COVID potvrda je kršenje slobode izbora, te našeg prava na obrazovanje, što fakulteti kao obrazovne ustanove ni pod kojim slučajem ne bi trebale podržavati. Nije prihvatljivo da se koriste ucjene i prijetnje. Postavlja se pitanje, je li donošenjem nove odluke prekršena odluka Akademije ugovora o studiranju članka 7 kojim se Akademija obvezuje studente osigurati za završetak studijskog programa? Na naše mail adrese stalno pristižu poruke s tablicama u kojima je potrebno napisati ime, prezime, podatke o tome jesmo li cijepljeni ili nismo, jesmo li preboljeli COVID ili ne. Referada i Akademija nisu naši liječnici i nemaju prava na uvijek naše bakterije. Poštovane dekanice, kao zaključak, još jednom vas tražimo ukidanje COVID potvrda, ukidanje podjela na cijepljene i necijepljene, s potvrdama i bez njih, ukidanje svakog oblika diskriminacije! Vratite nam naše pravo na obrazovanje i time učinimo našu akademiju još boljim, kreativnim i provokativnim mjestom za studiranje! Yeah.